Čovjekova najveća snaga je u uzajamnosti, u onom istinskom nevidljivom prožimanju i doticanju drugih ljudi. Jer svi ljudi, makoliko slični bili, imaju jednu zajedničku stvar, a to je bezbroj različitosti. U kalendaru Svjetske zdravstvene organizacije 28. februar je Međunarodni dan rijetkih bolesti. Tim povodom opština Ugljevik i dječji vrtić Mali princ organizovali su kampanju pod nazivom Rijetki ili ne, važni su, zar ne? Cilj ove kampanje je da kod ljudi i kod djece probudi svijest o prihvatanju različitosti, a među njima i djece sa rijetkim bolestima. Obilježavamo tako što smo organizovali jedno druženje za djecu i druženje otvorenog tipa, znači može bilo ko da posjeti i da prisustvuje. Uključili smo ove ljude iz lokalne zajednice ovdje, ljude koji imaju bliske odnose sa, sa takvim osobama, kao što su iz doma zdravlja, logopedi, psiholozi, defektolozi i ostali, tako da će svako reći po par riječi. I Saveza za rijetke bolesti Republike Srpske su nam poslali časopise, nisu bili u mogućnosti danas da prisustvuju, ali su poslali časopise koji se odnose na rijetke bolesti, tako da ćemo dijeliti prosto da ljudi mogu malo više da čuju o tome, odnosno da pročitaju. U ovom vrtiću sa ostalim mališanima boravi i Georgina Petričević, djevojčica koja boluje od rijetke bolesti, neurofibromatoza, Noonov sindrom, i cijel ovaj događaj pokrenut je upravo sa željom da se maloj Georgini, ali i cjelokupnoj porodici na neki način olakša djetinjstvo i svakodnevni život. Neurofibromatoza je genetska bolest koja uzrokuje razne tumore duž živaca, kako po tijelu, fibrome, tako i unutar tijela. Za sada ona ima jedan gliom, on naziva se gliom optičkog nerva, to jest nervnog živca na njegovom oku. Za sada on ne predstavlja nikakav problem i inače nema tu nikakve neke konkretne terapije dok ne počne da pravi veće probleme, odnosno sve se svodi na praćenje da li raste i da li stvara probleme sa vidom. Lokalna zajednica opštine Ugljevik je podržala i prepoznala važnost ove aktivnosti i pružit će svesrdnu pomoć u edukaciji roditelja i djece oboljele od rijetkih bolesti. Osnovni cilj je ovdje da se različitosti među ljudi koje postoje ovdje i koje su praktično takve kakve jesu, da se toj djeci omogući da te različitosti što manje djeluju na njihov budući život i da koliko je moguće da se svi, dakle i sredina, uključe u pomoć takvoj djeci. Kod rijetkih bolesti rano zapaženje oboljenja često primjećuju sami roditelji i na njima je ogroman napor oko pružanja pomoći svojoj djeci. A Vlada Republike Srpske je sredinom prošle godine donijela odluku o oslobađanju participacija za oboljele od rijetkih bolesti.